Krajem travnja ove godine na snagu je stupio novi zakon o komasaciji, čime se po prvi puta u povijesti samostalne Hrvatske stvaraju preduvjeti za provođenje komasacije na poljoprivrednom zemljištu. Ona je nužna kako bi se riješio problem rastjepkanosti i neuređenosti poljoprivrednog zemljišta, a najvažniji suradnici u provedbi zakona su jedinice lokalne samouprave kojima je pružena mogućnost da sukladno stanju poljoprivrednog zemljišta na svom području predlože površine na kojima bi komasacija bila poželjna. Kako se ističe u priopćenju ministarstva poljoprivrede jedinice lokalne samouprave na javni poziv mogu prijaviti određeno područje ili poljoprivredno zemljište za komasaciju prema odredbama zakona i za dostupnih financijskih sredstava u skladu s donesenim programom cilj provedbe komasacije je kako se navodi omogućiti ekonomičnije iskorištavanje poljoprivrednog zemljišta osnivanjem većih i pravilnijih katastarskih čestica izgradnjom poljoprivrednih putova vodnih građevina za melioracije te izvođenjem i drugih radova na uređenju zemljišta namijenjenog poljoprivredi uz očuvanje obilježja krajobraza. Javnim pozivom planira se prema programu provesti komasacija do 2026. godine u približnom iznosu od 300 milijuna kuna, pri čemu je 250 milijuna kuna osigurano iz mehanizma za uporavak i otpornost i 50 milijuna kuna iz nacionalnih sredstava, a uključivaće najmanje 18.000 hektara poljoprivrednog zemljišta.